Allah, وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. I oni koji ne svjedoče lažno i koji prolazeći pored onoga što ih se ne tiče, prolaze dostojanstveno. Deveti svojstvo, kaže, oni koji ne svjedoče lažno. Učenjaci navode razne tefsire, pitan riječi zurove, o riječi zur ovdje. Kaže, to su kao širk, kufr, praznici nevjernika, njihovi ibadeti, kad ne prisustuje njima vjernika. Jedno od komentara je tefsira, jesno ovaj tefsir navedeno u prijevodu, da ne svjedoče lažno. A svjedočenje je lažno, jedno je veliki grijeh u islamu. Na njega je poslanik kada je selam upozorio u hadisima, jer je rekao svojim ashabima, hoćete da vas obavijestim o najvećim grijesima? Kažu Allaha poslanik, tri puti pitao to poslanik. Kažu Allaha poslanik, hoćemo? Kaže, širk Allah, to je najveći grijeh. Kad zatim kaže nepokornost roditeljima, kad to drugi nije. Kaže Allah, kaže Ravija, kaže, je poslanik sada kada je govorio ovo bio naget, pa se ispravi i reče, kaže, i lažan govor i lažno svjedočenje. I lažan govor i lažno svjedočenje. I lažan govor i lažno svjedočenje. Želeći, mijenja poziciju, što kada je poslanik sada svog govora, da ukaže da ova stvar još opasna. A to je da čovjek lažno svjedoči. Zato kad te neko pozove, ne do Allah, da lažno svjedočiš, ne možeš nikad sebi to dozvoliti. To je veliki grijeh u islamu. Hajde, kaže, svjedoči mi da me neko udari da dobijem osiguranje neko. Ne može to sebi muslimanu dozvoliti. Odlika vjernika je da svjedoči iskreno makar to naudilo njemu i njegove porodice. Iskreno svjedoči. A ne da laži u tom svjedočanstvu, da kažem onaj, i da na taj način priskrbi sebi nekakav dunjalučki interes. Allahu